lijepo predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine potpredsjedniče Vlade Republike Hrvatske. Hrvatski branitelji zaslužni su za stvaranje Hrvatske države, njihova požrtvovnost i njihova hrabrost trebaju nam svima biti na neki način poticaj i uzor i stoga bi im trebali kroz aktivnosti koje provodimo iskazivati poštovanje. Svjesni smo da to i nije baš uvijek tako, da pojedinci, a čuli smo i kroz neke rasprave danas ovdje, to ne osjećaju tako u srcu, pa bih voljela da vi kažete što ministarstvo u tom smislu poduzima i može još poduzeti kako bi se svi upoznali sa žrtvom i doprinosom hrvatskih branitelja u stvaranju Hrvatske države i kako bi se svi prema njima odnosili s poštovanjem. Također bih pohvalila aktivnost korištenja europskih fondova za izgradnju 4 veteranska centra kojima je cilj pomoći braniteljima, dati im podršku u Sisku, u Sinju, u Šibeniku i Daruvaru, pa me zanima u kojoj fazi izvedivosti taj projekt. Hvala vam lijepa. Izvolite odgovor. Hvala lijepa. Uvažena zastupnice Petir, dakle prvo ovo pitanje vezano za veteranske centre i dinamiku, dakle tijekom jučerašnjeg dana predsjednik Vlade i ja smo izvršili obilazak izgradnje veteranskog centra u Daruvaru gdje smo se uvjerili da radovi napreduju u skladu sa predviđenom dinamikom. Isto se odnosi i na Šibenik i na Sinj. U Petrinji imamo određene poteškoće, a koje su posljedice potresa i vjerujem da ćemo i tamo otkloniti te posljedice i postići tu dinamiku. Predviđeni završetak 4 veteranska centra je prosinac ove godine, a do 2023. opremanje i stavljanje u punu funkciju sva 4 veteranska centra, što je zasigurno snažan doprinos u potpori svim aktivnostima koje provode udruge iz Domovinskog rata i ponaosob svakom hrvatskom branitelju i stradalniku Domovinskog rata.